Assalamu alaikum i dobar dan, dragi đaci. Ja sam Seada Šehović i vodit ću vas kroz današnji sat bosanskog jezika. Nadam se da ste zauzeli svoja mjesta i pripremili potreban pribor za današnji dan. Jel možemo da počnemo? Šta je maskembal? Možete li da se prisjetite maskembala iz predškolskog perioda? Bravo! Znam da ste oživjeli osjećanje na taj trenutak. Šta je maskembal? Maskembal je ples na koji ljudi idu odjeveni u različite kostime, a lica prekrivaju maskama. Pogledajmo neke od njih. Koja je po vama najljepša maska od ovih što smo vidjeli? Danas ćemo razgovarati o jednoj vrlo lijepoj knjizi, a koju ste vi za vrijeme zimskog raspusta čitali. Riječ je o zbirci pjesama Maskembal u šumi od Nasihe Kapidžić-Hadžić. Maskembal u šumi Nasiha Kapidžić-Hadžić. O pjesnikinji. Nasiha Kapidžić-Hadžić je rođena u Banja Luci. Za svoj rad je dobila mnoga priznanja. Njene se pjesme nalaze u čitankama, školskim lektirama i prevođene su na druge jezike. Karijeru je započela kao profesor u školi u mjestu gdje je rođena, a onda je prešla u Sarajevo gdje je bila urednik dječjeg programa u Radio Sarajevu. Najpoznatija djela su joj, pored Maskembala u šumi, Vezeni most, Skrivena priča. Vi ste čitali pjesme iz ove zbirke o kojoj danas govorimo i uvidjeli ste da se pjesme međusobno razlikuju, da svaka pjesma pjeva o nečemu drugom. O čemu sve pjesnikinja pjeva u pjesmama? Pjesnikinja u knjizi pjeva o jeseni, proljeću, livadi, šumi, rijeci, vrtu, životinjama, odsanjanim putovanjima. Po mom izboru danas ćemo poslušati jednu od pjesama i razgovarati o njoj. A pjesma nosi naziv Maskembal u šumi, po kojoj je i zbirka dobila naziv. Poslušajmo. Nasiha Kapidžić-Hadžić, Maskembal u šumi. U velikoj šumskoj sali, gdje se drže karnevali, muzike se širi val, priređen je maskembal. Raskošno je opremljena sala s mnogo odjeljenja za gozbu i ples. Krov od mladih šumskih smreka, prostirka od kukurijeka, tribina za džez. A za svako odjeljenje 100 svitaca osvjetljenje. Čudesno blješte svjetiljke male, dok jedne gasnu, druge se pale. Kao po taktu od sebe same, tako u gradu svijetle reklame. Jezero šumsko odrazim hvata, pa nam se čini sve je od zlata. Red smreka šumskih ljepotica, ogleda u njemu svoja lica. U šumi noćas niko ne spava, budne su ptice, drveće, trava. Glogovo grmlje za ovo sjelo, obuklo svoje bijelo odijelo. A pokraj puta đurđice male, upravo što su procvjetale. Stanovništvo šumsko zna se, da privuče pažnju nase i interes da probudi, obuklo se kao ljudi. Po starinskim zakonima svak na licu masku ima. U dnu sale, na sred bine, labudovi balerine plešu lako, koda brode,
svoju igru pokraj vode. A sve rode, zbog visine, obukle su krinoline. Najljepša je od svih lica, srna kao snjeguljica. Prati je kroz šumsku baštu, jelen u svom dugom plaštu. Zamišljena ona dama, što u uglu sjedi sama i što se u krzno svija, to je vjerovatno Lija. Posmatra sa puno sjete balerine kako lete. Ono tamo, kraj pereca, bez sumnje je stari meca. Taj ne može da se skrije, apetit ga svud otkrije. Vuk se pozna po koraku, u crnom je dugom fraku. S njim bezbrižna srećna lica igra ovca pastirica. Sanja Vuk u svojoj mašti da je s ovcom sam u bašti. Al se brene kad zasvira šumski marš u slavu mira. Tako svakog novog maja, sa ljubavlju, s puno sjaja, životinje prave pir, međusobni slave mir. Nadam se da vam se svidjela pjesma i da možemo sada pričati o njoj. Gdje se radnja odigrava? Radnja se odigrava u šumi. Slušajući pjesmu, čuli ste i neke riječi koje vam baš i nisu zvučale poznato. Sada ćemo nepoznate riječi iz pjesme objasniti i učiniti ih vama poznatim. Karneval. Karneval je slavlje poznato po kostimima i maskama. Raskošno. Raskošno je bogato, nakićeno, ukrašeno. Smreka. Drvo koje je tokom cijele godine zelene boje. Bina. Bina je prostor na kojem se odigrava predstava. Krinolina. Krinolina je velika kruta suknja koju se nosi na balovima. Plašt. Plašt je ogrtač bez rukava. Frak. Frak je najsvečanije muško odijelo. Pir. Pir je svečani ručak. Hajde da se vratimo na početak pjesme. U prve četiri strofe nalaze se opisi šumskog prostora koje su životinje ukrasile za slavlje, gozbu, maskembal. Krov im je bio od smreke, prostirke od kukurijeka, a osvjetljenje su im davali svitci. Zbog toga odraza svjetla u jezeru se sve činilo kao da je od zlata. Kada nas je pjesnikinja uvela u taj šumski prostor koji je bio spreman za zabavu, kroz narednih sedam strofa nam opisuje kostime i ponašanje životinja u toj noći gdje niko nije spavao. Svaka životinja je nosila masku. Labudovi su bili balerine, a rode su zbog visine nosile haljine. Saznali smo da je srna bila najljepša na maskembalu i da se prerušila u snjeguljicu, da joj je partner bio jelen koji je na sebi imao plašt. Lisica je sa puno sjete posmatrala balerine, kao da je i ona željela tako da izgleda. Medvjed se nije mogao sakriti jer je jeo perece i apetit ga je odao. Vuk je obukao frak, a pored njega je bila ovca prerušena u pastiricu. Posljednja strofa nam je otkrila da životinje svakog proljeća organizuju maskembal, gozbu, pirove, jer slave mir. Pa ko su onda glavni likovi u pjesmi? Glavni likovi u pjesmi su životinje. Labudovi, srne, jeleni, lisica, medvjed i vuk. Od koliko strofa se sastoji pjesma? Pjesma se sastoji od 12 strofa.
Slušajući ovu pjesmu Maskembal u šumi, saznali smo da je u šumi priređen maskembal, da je sala bila raskošno uređena, da niko nije spavao, da su se životinje obukle kao ljudi i da one tako svakog proljeća organizuju i slave svoj mir. Maskembal u šumi je samo jedna od pjesama iz istoimene zbirke. Na sljedećem času čitat ćemo neku novu pjesmu iz ove bogate riznice. A za domaći zadatak odgovorite na sljedeća pitanja. Ko je napisao zbirku pjesama Maskembal u šumi? Traži se od vas da napišete puno ime i prezime naše pjesnikinje. Vodite računa o upotrebi velikog slova pri pisanju imena i prezimena ljudi. O čemu sve pjesnikinja pjeva u zbirci pjesama? Sjetite se da smo na ovom času nabrajali o čemu sve pjeva. Treći vaš zadatak je da svako od vas opiše osjećaj koji pjesma budi u vama. Kod nekog je možda probudila radost, kod nekog možda želju da im se pridruži, kod nekog strah. Neko je možda poželio da postane stanovnik šume. Nekog je uveselila i nasmijala. Nadam se da ste uživali u maskembalu naše pjesnikinje Nasihe Kapidžić-Hadžić i da se radujete našem sljedećem susretu i novim pjesmama. U narednim minutima poslušajte pjesme od Nasihe Kapidžić-Hadžić. Do tada, doviđenja. Branino proljeće. Proljeće više nije san. Pjevaju šume, smije se dan. Pčelice kupe sa cvijeća med, a brana pravi u vrtu red i kaže: srećna sam usred trave, al posla imam preko glave. Puteljke plijevim, leptire brojim, mrvice nosim pticama svojim. Obiđem svakog dana lale i ljubičice procvjetale. Vrt ću rediti kako valja. Sve ću da očistim od starog čkalja. A ovaj odred kokoši bijelih morat će odavde da se seli. Jer sve bi srušila ova kolona. Dvorište ocet nek joj je zona. Pustit ću jedino piliće male da vide moje žute lale. Jedna mi briga tugu stvara. Ni sunce zbog nje nema mi čara. Ne zaspim zbog nje sve do zvijezda. Srušila baka lasti na gnjezda. Omela streha jednoga dana i rekla: čistim smeće iz stana. Ne diraj, molim je, laste bako, njih rodna gruda privlači jako. A ona kaže: crkut mi smeta, ne zaspim zbog njeg cijelog ljeta. Neće da baka primit na znanje da sam im dala obećanje i rekla: slobodno idite na put, čuvat ću gnjezda kao svoj kaput. Kad dođu, ne znam kuću od stida, morat ću da se skrivam kraj zida. Ali ako treba, tako mi je zvijezda, pravit ću s njima nova gnjezda. Jedna me želja mori žarka, da odem u šumu do meda Marka. Premda ga ne znam, dadoh mu ime, da vidim kako je poslije zime. Dokle ću ići, pitaće neko. Otići ću naravno vrlo daleko. Tačno do brijega visok, koji se vidi s prozora mog. Ako ne nađem tamo da stoji, jasno je, mene se mnogo boji. Pa nek se plaši, neka se skriva. Ja ću da gledam, ima li gljiva. Pronaći ću sitni zečiji trak i zumbul plavi, nježan i drag. Zimsko pismo. Za gore putuju oblaci sivi, za gore daleke gde jasna živi. U jednom gradu punom turbina, visokih peći i valjaonica. Pogađaš, to je Zenica. Dok vani vjetar kroz snijeg i kišu prijeti djeci, ptici i mišu,
pišem za jasno zimsko pismo, jer dugo vremena pričale nismo. Draga moja jasna, zdravo, otkako je snijeg pao i prekrio cijeli svijet, otežan je miran let ptica i aviona i vožnja kamiona, a kasnije željeznica na pruzi, Banja Luka, Zenica. Poštari kažu, mi krivi nismo, ako vam ne stigne, na vrijeme pismo. Odavno kod nas vijest kruži, zadugo neće da ojuži, jer u Dalmaciji gde žive mule, živa se spustila blizu nule. Snijeg u Zenici, kažu, još veći, ništa ne pomažu visoke peći, ni to ne uglje na što gori, noću se zamrznu prozori. Kako sad liska, pas vaš stari, provodi dane u kućari, može u tom malom kutu da zagrije svoju njušku žutu. Kad svojim tatom krene u lov, onda mu nije potreban krov, jer zagrije se njuška svaka, goneći zeca kupušnjaka. Da li se sankaš kraj Bosne rijeke, na onom brijegu gdje rastu smreke? Pozdravi njihove smrznute grane, što sunce čekaju da im svane. Kod nas je svaka strma ulica, prepuna dječjih saonica, a svaki čiča stari ljud buni se što je klizav put. Snijeg je u parku prekrio jele, pa staze liče na tunele, bazen za ribe prepun je leda, bronzani spomenik usamljen gleda, kako mu zima svaki dan sve više osvaja njegov stan. Kod nas još ima novosti mnogo, ko bi ih sve ispričat mogo? Davno je pala tamna noć, zato sada jasna, laku noć. Okupani vrt. Uvijek poslije tople kiše moj vrt divno zamiriše. Tad je lagan kao pjena, svaka ruža umivena. U lozine pletenice sakrile se tri kapljice. Zraka sunca pita mene, znaš li gdje su sakrivene? One šapću, o, ne kaži, nek na sunce samo traži. Od latice do krunice, cvijet pokiso sunča lice. Čudim se, sa dvije laste, kako brzo trava raste. Svi zvončići plavi, mali, mokru kosu počešljali. Sa 23 lista, bršljanova grana blista. Volim vrt svoj poslije kiše, tad mi divno zamiriše. Tad je lagan kao pjena, svaka ruža. O djetliću beskućniku. Gledala sam sinoć mjesec, kako zvijezde nebom pali, kad odjednom na moj prozor sletje šaren djetlić mali. Plašt mu satkan u bojama, žutoj, plavoj i od zlata. Kapu nosi ko patuljak i šal šaren oko vrata. Cipele od žute boje, divno ovoj ptici stoje. Stanovao sam, kaže mi, sve do ovog dana usred bašte zelene, pune cvjetnih grana. Imao sam gnijezdo, stan, udoban i mek, soba svjetla, prostrana, a kuhinja tek. Istina, kupatilo nisam instalirao, besplatno iz oblaka, ja sam se tuširao. Ali juče iz zasjede zaletje se sova, istjera me nesrećnog ispod moga krova. Sad se jadan potucam po bijelom svijetu, ne znam kad će biti kraj mom beskućnom letu. Do suza me rastuži njegov plačni glas, pa mu rekoh, djetliću, ostani kod nas. Sada živi spokojno na našem krovu. Ljetos ćemo skupa poći da tjeramo sovu.
Bogu.